reakcija, jer se original zbog svoje veličine nije mogao dopremiti. Mislim da je izuzetan značaj za Viroviticu, stvarno izniman, zato što su se slike Virovitičke voze obitelji Pejačević, njihovi portreti, već spominjani lider, vratili doma, vratili kući i opet se nalaze na mjestu za koje su originalno rađene, a to je dvorac Pejačević i Virovitica. Cijelokupan opus od 150 dijela obiteljske baštine Pejačevića predstavljen je u Osijeku u Muzeju likovnih umjetnosti čiji su djelatnici i idejni začetnici ove izložbe. Radi se o vrlo vrijednim slikama, o galerijama predaka, o slikama osobito od početka 20. stoljeća, slike 18. stoljeća koje su se sačuvale. Velika je vrijednost pojedinih portreta i slika, a ono što je najvrijednije da je zapravo veliki dio stilskih okvira ostao sačuvan. Pejačevići su se u Viroviticu vratili u godini kada taj grad obilježava 780 godina postojanja, a izložbom je otvorena 10-dnevna kulturno-zabavna manifestacija Rokovo. U Gradskom muzeju, u dvorcu Pejačević, djela ostaju do kraja rujna.